branitelja, udruga roditelja poginulih branitelja, udovica, djece, udruga, svih udruga, jednom riječju, imali smo posebnu prigodu jer je u tom trenutku tamo došlo u Splitsko-dalmatinsku županiju Betlehemsko svjetlo. Betlehemsko svjetlo koje nosi samo po sebi mir direktno sa katedrale u Betlehemu, sa štalice Isusova rođenja, i naši dragi izviđači su donijeli ovdje i donijeli baš među naše branitelje, one koji su stvarali Hrvatsku državu. Zato nikada nema dovoljno riječi zahvaliti hrvatskim braniteljima za sve ono što su napravili za stvaranje Hrvatske države, ali i izviđačima što su donijeli ovo svjetlo baš njima. Mi smo donijeli županu, ali je sretna okolnost da su tu bili hrvatski branitelji, predstavnici udruga, tako da nas to posebno ispunjava srećom, jer ti su ljudi ratovali da bi bio mir, da bi bilo dobro, i mi sad ovom porukom simboličnom, znači Betlehemsko svjetlo, upravo i njima i cijeloj županiji, svim žiteljima, donosimo poruku mira i dobra.